agora visokih, preko mora dubokih, živio je seljak sjedi, ni u sreći, ni u bijedi. Imao je i tri sina, same sile od momčina. Ej, sinovi, ne spavajte. Sva trojica sad ustajte. Što nas rano budiš, oče? Zar nam noću kradu voće? Ili pred kućom tresu krušku? Izbolejmo se njušku. Umiri se, Ivanuška. Netaknuta stoji kruška. Onda reci, što te muči? Nevolja se na nas ruči. Netko noću nailazi. Pšenicu nam zlatnu gazi. Eto, star sama nikada ne doživjeh takva jada. Tko li je taj čudni svat? Vukodlaku, on je brat. Od pomisli strah me hvata. Riješiti se treba, tata. Što ti, oče, kažeš? I što nam predlažeš? Ako ćemo žetvu žeti, morat ćemo redom bdjeti. Jer pšenični puni klas jedini je nama spas. Na njivi je noćas mračno. Nebo je oblačno, sve mi srce lupa. Ne plaši se kad smo skupa. Ponio sam sjekiru. Ja ponio vile. Neka bježe mračne sile. Ja, munja nebo para. A za munjom grom udara. Sad i kiša, lijeko iz kabla. Bježimo u duplju onog starog stabla. A vukodlak, ako bane tud? Valjda nije lud. Nekoliko noći prođe, Ivanuška nare dođe da njivicu rodnu pazi i da vidi tko je gazi. Izašao mjesec žut, osvijetlio njemu put. Kakvo ono zlato zasja sred našega zrelog klasja, da ne blista rosa ili vilinska kosa. Kle, kletko je noćna ptica, snježno-bijela kobilica. Zalud juriško mahnita kobilice munjevita, zbaciti me nećeš lako, za rep ja te držim jako. O, tječače Ivanuška, sad mi malo daj oduška. Za odmor mi nađi mjesto i obići mene često. Neće proći ni tri dana, oždrijebit ću dva zlačana konja kakva se ne pamte. U zlatu im grive plamte. Oždrijebit ću i konjića, malog, hitrog grbonjića. Kome hoćeš, konje prodaj, a konjića nikom ne daj. Dobro, puštam ti na volju da šetaš po ravnom polju, ali pod kraj noći ti ćeš sa mnom poći. Što u štali tako sjaji? Tu se nešto od nas taji. Da li san je ili istina živa? Dva konjića zlatnih griva. Još treći konjić s njima na leđima grbu ima. Tako meni, brade muške, to su konji Ivanuške. Zato nam se ubrk smije i kod kuće nikad nije. Kakvi konji? Nije šala. Gdje ih nađe luda mala? Na lude se lijepi zlato. Oduvijek je to poznato.
A ti lupaj glavu bijedan da zaradiš rubalj jedan. Čuj me, brate. Odmah sada krenimo put Bijela grada. Prodajmo ih dobro tamo i dijelimo nas dva samo. Džepovi će bit nam puni. Postaćemo bogatuni. Vodi konja. Tiho kreći. Nikome ni riječi. Gdje ste, moji konji divni? Dobri konji zlatogrivni. Zar vam nisam bio drag? Koji vas ukrade vrag? Ne razbijaj glavu više. Braća konje ugrabiše. Ivanuška sad ne plači, već na moja leđa skači. Za mene se čvrsto drži. Od njih ćemo biti brži. Nad glavom nam nešto leti. Upamac! Aveti! Zdravo šaljivci, konjokradljivci! Ivanuška, dobro naše. Nečasno je djelo vaše. Imaš pravo. S nama malo sjedni. Osvrni se na naš život bjedni. Žito što ti braća gaje, tek nasušni kruh nam daje. A porezi? A dadžbine? Hajde, živi, majčin sine. Prodamo li konje kako valja, dobit ćemo 3 kese rubalja. Sreća nam se evo nudi. Ivanuška, sam prosudi. Dobro, braćo, kad je tako. Znam, živjeti nije lako. Hajde sve zaboravimo i put skupa nastavimo. Hladna noć je, stomu jada, a dug put je još do grada. Konje više ne mučimo. Hajde da tu zanoćimo. Svud oko nas tama gluha. Studen štipa oko uha. Daleko su prvi pjedli. Na planini nešto svijetli. Stavlja mjesec pregaču, valja žutu pogaču. Nije mjesec, to je vatra. Čudna vatra. Kad bi moji mili i mi drva naložili, da uz oganj drijemamo. Al kresivo nemamo. Zato imaš brzog konja, pa donesi malo ognja. Konjiću, kroz gustu tminu propnimo se na planinu. Ko da samu munju jaše. Riješi smo se brige naše. Uvijek hoće biti gazda. Nek ostane tamo vazda. Ti su konji naša posla. Mi smo, brate, 2 naivna osla. Lete iskre za iskrama. Nigdje vatre niti plama. Sva planina sjajem blista, ko sunčeva svjetlost čista. Ovo sunce iz tmice, to je pero žar ptice. Gledaj čudo pa se divi, al ne diraj, oganj živi. Tko ga uzme, treba znati, nesreća ga uvijek prati. Moj konjiću, grbonjiću, neviđenu tu divotu jednom nađeš u životu. Mnogi ljudi za njom žude. Ja ću pero te žar ptice skriti ispod dolanice, pa nek bude kako bude. Hej, trgovci, prodavači, nakupci, nabavljači, širom radnje otvarajte, kupujte i prodavajte. Neka budu točne mjere. Čuvajte se pronevjere. Evo pazara, ko ima para. Tezgi pristupi.
ti pravu robu kupim. Ej, gdje ste ti ljudi? Treća vam se nudi. Evo pazara koji ima ej, para. Ej, gdje ste ti ljudi? Evo pazara koji ima para. Ej, gdje ste ti ljudi? Kakvi konji? Ko dva zmaja? Grive pune zlatnog sjaja. I govorit možda znaju. Zar su konji na prodaju? Evo cara, sklanjajte se na koljena. Klanjajte se! Ej, narode veličajni! Čiji su to konji sjajni? To su care konji moji. Glavom gazda ovdje stoji. Grive su im sunca zlatna, a kopita dijamantna. Kupujem ih, zbora nema. Prodaješ li? Bez problema. Pošto ta dva konja laka? Po 5 kapa srebrnjaka. Znači 10 kapa ravno. Točno, veličanstvo slavno. Dajem još i napojnicu. Hej, stražaru! Da, vladaru. S konjima u konjušnicu. Živi bili u oca i majke, zasvirajte sitne balalajke. Uživajte u slasti i lasti i Vanuška sve od reda časti. Konji nikog ne slušaju, ko divlji se ponašaju. Dođoh pote na vašar da im budeš konjušar. Ti ćeš živjet na mom dvoru, a dobit ćeš i odoru s pojasom od suha zlata i za plaću 100 dukata. Služit ću ti, care, vjerno, ali se i ti vladaj smjerno. Ne šibaj me i ne vići kako caru i priliči. Sve će biti kako želiš, ali odmah na dvor seliš. Braćo, ove srebrnjake potrpajte u torbake. U selo se vi vratite, starog oca pozdravite. Sretni meni bili pa se oženili. Uz vrč vina i babuške, sjećajte se i Vanuške. Sve se zbiva bez mog znanja. Vlast na dvoru sve mi manja. Zaboravlja car moj slavni da komornik ja sam glavni. Gura mene u zapećak otkad dođe ovaj dječak. Hej konjići, bez odmora, još krug jedan oko dvora. Ovi konji, zvjerke rijetke, velike su zagonetke. Niti hrani, niti čisti, a oni su uvijek isti. Mali čara ili vara, smutio je čak i cara. Samo ne zna luda Bena da ga pratim kao sjena. Ivanuška, pospanuška. Ah, što konjiću, grbonjiću? Evo prođe ponoć njema, a tebi se samo drijema. A vrijeme je da potajno ti izvučeš pero sjajno, zlatno pero žar ptice, da osvijetliš štalice, da nas hraniš pšenicom i napojiš vodicom. Evo vode i pšenice, evo češlja za grivice, evo za vas i pričice. Sjedi gavran na dubu, tralaliče u trubu. Koze trče preko mora,
na noge se digla gora. Tamo dolje šuma spava, mrkli mrak je obasjava. Preko bare oblak plovi, košarama žabe lovi. Što je dalje bilo? Što je dalje bilo? To se iskubilo. Naći ćemo sutra. Laku noć do jutra. Moćni care naš vladaru, cijele zemlje gospodaru, sluga tvoj pred tobom kleći. Što mi važno imaš reći? Onaj čuvar zlatnih griva. Sve od tebe, care, skriva. Valjda kakve sitnice. Skriva pero žar ptice. On žar ptice pero sjajno unio je u dvor tajno. Slavni care, ništa nije to što sjajno pero krije. Ali se hvali da će pticu donijeti u prijestolnicu. Žar pticu što zlata vrijedi. Samo ako car naredi. S mjesta brza dva stražara, nek dovedu konjušara. Ja sam to već obavio, ovamo ga dovabio. Što me slavna kruna budi? On se tome još i čudi. S kojim pravom? Usred dvora, bez mog znanja, dogovora. Žar pticino pero kriješ. Uzeti ga ti ne smiješ. Šuti! Još se hvališ, jeli, da ćeš, ako car tvoj želi, uhvatiti i žar pticu pa doći u prijestolnicu. Ne hvalim se. Tko to kaže? Tko to kaže, taj ne laže. Što se tiče pera ptice... Šuti, drska varalice! Slušaj, ti sramoto jedna. Ako meni zatriti jedna, ne doneseš tu žar pticu ovamo u prijestolnicu, kunem ti se bradom pred cijelim ću gradom batinom te istući i uši ti izvući! Si sam upao jer me nisi poslušao kada ono pero uze. Ne pomažu sada suze, nego gledaj, eno gora, a na gori vječna zora. Gora rosom umivena, a od srebra izlivena. Na nju sliječe žar ptica s perjem punim krijesnica. Kako ću je uloviti? S izvora će vodu piti. Sada slušaj i poslušaj. U korito vina naspi, pa u vino žita saspi. Pod korito zatim legni i sva čula ti napregni. Kad izblijedi danica, doletjeće žar ptica. Pozobaće tvoje žito i kriještati strahovito. Tad skoči odvažno i zgrabi je snažno, a ja ću ti sve leteći u pomoć priteći. Tajanstvena neka gora. Tiho! Mi smo kod izvora. Prso, korito. Pa vino. Pa žito. Sad se skri i dobro bdi. Zar stiže u prijestolnicu? Donese li tu žar pticu? Dični care, dobroveče. Evo čudo to svjetleče. Požar! Požar! Gasi dvor! Vatrogasci, svi na zbor! Ovo, care, požar nije. To žar ptica svjetlost lije. Ivanuška, moj ljubljeni, uljepšavaš život meni. Dobit ćeš odlikovanje.
a sad idi na spavanje. Rastvorite s vami dvorska vrata, nosim svjećnjak od živoga zlata. Mirno slušam, mirno gledam, nadmudriti ja se ne dam. I dok lupim dlanom dlan, smisliti ću novi plan. Na dalekoj nekoj strani, gdje se šire oceani, gdje neznani ljudi hode i gdje tuđe lađe brode, kako kaže priča živa, car djevica tu prebiva. Nosi bundu od brokata, vozi čamac, sav od zlata. Upravo mi sinu nešto, ispričat ću caru vješto. Po gradu se care šuška da se hvali Ivanuška kako će i car djevicu dovesti u prijestolnicu. A naš car, neženja stari, što zaželi, to i ostvari. Dalje slijedi priča vrlo kratka. Sa dalekog mora nema mu povratka. Što smo tužni, druže mili? Što smo glavu oborili? Car hoće u prijestolnicu da dovedem car djevicu. Zgranule me ove riječi. Što da radim, znaš li reći? Velike te brige, more. Ima spasa i za gore. Idi caru pa mu kaži da će biti kako traži. Ali trebaš dok zadani šator zlatom izatkani. A sutra, u ranu zoru, letimo ka sinjem moru. Evo more. Eno čamac! Zraka sunca sjela mu na pramac. To sja lice, car djevice. Kad iz mora izranja, tad ljudima poklanja dug i sunčan lijepi dan. Zar u moru ima stan? Jeste. Ivanuška mili, šator zlatni tu raskrili. Pritaji se, dragi moj, za šatorom skriven stoj. Djeva će se umoriti, mora će se odmoriti. U šator će ovaj doći, a ti onda naglo skoči. Drži je što možeš jače i zovi me moj junače. Sad je dobro, vežimo, u dvor carski bježimo. Car djevice, krasna lica, da li hoćeš biti carica? Već je svadba pripremljena, car djevice. Oh, ljubljena. Ako iskreno ti izboriš, za 3 dana da mi stvoriš prsten moj iz oceana, onda mogu biti vjenčana. Ivanuška, ti si zvan da ideš na ocean. Nađi prsten, dijete drago, zaradit ćeš silno blago. Još od prvog putovanja pun sam boli i stradanja. Hajde, slugo, ne duri se, konja jaši i žuri se. Ivanuška, momče smjelo, učini mi dobro djelo. Samo kaži, car djevice,
svrati meni do majčice. Njena kćerka želi znati zašto joj se skriva mati. Po tri dana, po tri noći, zašto skriva sjajne oči? I zašto moj bratac mi oblakom se obavio u dalekim visinama, pa ne šalje zrake nama? Hoću, ali moram znati tko je brat tvoj, a tko mati. Brat je sunce, mjesečina mati. A sad s Bogom. Sreća nek te prati. Evo tu je, stijeni sličan, kit, veliki, nepomičan. Bokovi mu probodeni, svuda kolci zabodeni. On zaista nema sreće. Točno kako ti mi reče. Još ti rekoh, što kit moli, to za njega ti izmoli. Sretan put vam bio svuda. Kud idete i od kuda? Mi idemo suncu gore, u njegove svijetle dvore. 10 ljeta ja nesretan, ležim ovdje nepokretan. Stignete li tamo gore, u plavetne one dvore, upitajte zrake zlatne, kad će prestat moje patnje i za kakvo djelo ružno ja ispaštam tako tužno. Dobro, kite, miran budi, svaki stvor za srećom žudi. Sad konjiću u visine, sve do carstva mjesečine. To nebom jezdi na blistavoj zvijezdi. Mjesečino lica skrita, noćnim plaštem obavita, šalje mene ljepotica, tvoja kćerka, car djevica. Da li ti je onog dana izvuče iz oceana? Ta svjetlost, ja sam bio, car mi tako naredio. Sada ona želi znati zašto joj se skrivaš, mati. Otkad je u more pala, tugovati nisam stala. Po tri dana, po tri noći, meni tama skriva oči. A sunce, njen bratac mio, oblakom se obavio. A kako mi car djevica? Ona sad će biti carica. Onda ja, u čast carice, razotkrivam svoje lice. A sunce će kroz oblake zemlji slati tople zrake. Nešto ću te upitati. Odgovor ću rado dati. Pored mora valovita, nasukanog vidje kita. Bijedni život on ti je trati, a da ne zna zašto pati. 300 lađa on je sine progutao sred pučine. Pusti li ih kad iz rada, živjeti će kako valja. Hvala, žurim na zemljicu. Čuvaj moju car djevicu. Da li ste što obavili dok ste tamo gore bili? A o kite trbušino, lakomice i mješino, proguto si sred pučine 300 lađa, morski sine. Kad ih pustiš na slobodu, preboljet ćeš tu nezgodu. Konjiću, ja čupam kolce, ti pokidaj sve konopce. Sklonite se sa obale, podignut ću silne vale, veće i od same bure.
vrata lače jure. Htio bih se odužiti. Mogu li vas uslužiti sa bisernim školjkicama ili zlatnim ribicama? Da li možeš za dva dana naći na dnu oceana zlatni prsten car djevice, naše buduće carice? Odmah ja ću zaploviti, u dubine zaroniti i nagnati sve ribice za prstenom car djevice. Dvojnost mene muči sada. Sada je mi mnogo jada. Želim prsten sad na mora, ali cara ni govora. Evo, treći dan prolazi i Vanuška ne dolazi. Sa dvorskoga komornika nema više suparnika. Izdao je cara gadno. Završit će život jadno. Ali evo, rog se čuje. Zdravo, care! Prsten tu je. To je školjka s morskog dna. U njoj prsten koji sna. Hej, svirači! Gromku skladbu! Pozivlje vas car na svadbu. Ne. Da, car je car. Ja sam mlada, ti star. Smijat će se carskom paru. Nek se smiju, hulje caru. Sva ću carstva uništiti, do temelja razrušiti. Ah, tu bjesnim kao jarac. Što da radim kad sam starac? Pa i tome ima lijeka. U kotao nali mlijeka, a pod kotlom vatra vruća, neka gori da sve ključa. U kotao skoči tad, kad iziđeš, bit ćeš mlad. Ivanuška! S Bogom, žurim! Nemoj da te šibom jurim! Da siguran budem što me čeka, ti ćeš prvi u kotao mlijeka. Ta vrađbina mene se ne tiče. Carska riječ se nikad ne poriče. Hej, konjiču, grbonjiču, što se zgodi tvom momčiću? Moj konjiču, zlo me ubi. Car mi sada glavu rubi, bez sjekire i bez sablje, a zbog puke priče bablje. Stalno tebe bijeda tjera zbog ukletog onog pera. U kotao mlijeka vruća skočit moram dok još ključa, da bi car siguran bio kako bi se pomladio. Umiri se. Jednom znaj i tome će doći kraj. Sutra, kada u cik zore izađeš pred carske dvore na kupanje ono čudno, u štaliću čekat budno. Učini što kaže car. Ostalo je moja stvar. Ako još te brige more, a ti šetaj sve do zore. Dobro vjerni, grbonjiću. Nema više tvoje skrbi, ti zveka na jedno grbi. Taj bi dječak bijeda bio, nikad ne bi on uspio da nije tebe vilinsko ždrijeve. To kotao riga paru. Budi sretan, služiš caru. Hajdu skoči i sav se umoči. Kakvo čudo, kakva priča. Pretvori se u mladića. Ne postoji nigdje konjić kao što je moj grbonjić. Sad prilazi kotlu car, ne ustrašim naš vladar.
skoči, ali ne iskoči! Prevrnite taj kotao! U njemu je car ostao! Vidi vraga! Nestade bez traga! Narode, nema cara! Odnijela ga para! Cara nema među nama. Ja, carica, bit ću vama. Tko je za to, neka kaže. Živjela! A koga se sad predlaže za novoga našeg cara? Mom, kako me nema para! Ivanušku! Ivanušku! U veselju ispunjavam vašu želju. Ivanuška, sad si car! Neka živi mladi par! Topovi se oglasiše, rogovi zatrubiše, podrumi se otvaraju, zdravice se nazdravljaju. Tamo smo vam i mi bili, medovinu slatku pili, niz obraze sve nam tekla, a do usta ne dotekla.